U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Navršava se 100 godina od upokojenja kralja Nikole, ktitora ovoga svetoga hrama. I naša je dužnost da se pomolimo za njegovu dušu i da se sjetimo njegovih velikih zasluga i njegovoga svjetloga lika. Kralj, pjesnik, car junaka, veliki besjednik, mudrac, nosilac velikog nasljeđa, nosilac ideje Nemanjića, Balšića, Crnojevića i posebno velike i slavne kuće Petrović. Njegove zasluge su velike, ne možemo ih nabrojati u jednom kratkom govoru. Ali rijetko se pominje, pa da ne znam zašto se to često izostavlja, da je kralj Nikola bio čovjek duboke vjere, da je ljubio svoju crkvu i svoje svetinje i da je za vrijeme svoje duge vladavine obnovio mnoge svetinje i podigao nove. Naravno, nije on to sam radio, nego sa svojim narodom, kao što ni ovaj hram nije on sam podigao, niti je Crna Gora u njegovo vrijeme bila jaka da bi ovakav hram podigla u to vrijeme. Ali je znao da na ovom svetom dijelu ovdje okupi svoje velike prijatelje i pokrovitelje. I ruskoga cara Nikolaja II, koga ovdje proslavljamo kao svetitelja. I njegov dan proslavljamo kao ktitorsku slavu ovoga svetoga hrama. I kralja Petra Karađorđevića i svoje prijatelje iz Grčke koji su priložili ovaj predivni ikonostas. I umjetnike iz Rusije. I za podizanje ovoga hrama bio je pokrenuo svu svoju državu, malu, siromašnu, ali on je znao da je ovo kruna njegovog ktitorstva, ovaj sveti hram u gradu Nikšiću. On je obnovio i crkvu staroga Cetinskog manastira na Čipuru i manastir Vranjinu i mnoge druge crkve i svetinje podigao. Ali po svemu se vidi da je ovo najveće njegovo graditeljsko djelo, ovaj sveti hram. Kao što je i njegov izuzetni uspjeh oslobođenje grada Nikšića i dijela istočne Hercegovine. Sjećao se kralj svoga porijekla, pa kada je išao da oslobađa Hercegovinu 70. godina 19. vijeka, on je išao sa takvim osjećanjem da oslobađa svoju djedovinu i djedovinu Svetoga Save,
udio Svetoga Save. Pa kad je kročio nogom u Banjanem, uoči bitke na Vučijem dolu, on je rekao: a Bože pomozi, ako nam Bog da pobjedu, podićemo crkvu Svetog Save u Banjanima. Ima tamo više crkava Svetoga Save u Banjanima. Bila je i prije njegovoga dolaska. Ali on je tako rekao, imao je uvijek to osjećanje da treba Bogu zablagodariti. Pa umjesto te crkve u Banjanima podigao je ovaj veličanstveni hram u gradu Nikšiću za pokoj duša crnogorskih i hercegovačkih junaka koji su izginuli u onom Veljem ratu. Kada su oslobađali Hercegovinu, naravno nijesu mogli osloboditi cijelu Hercegovinu, nijesu dale velike sile. Jer velike sile uvijek imaju svoje planove i malim zemljama i nejakim narodima ne daju da se usporave, nego ih uvijek drže u nekom podređenom i potčinjenom položaju. To je mnogo puta doživio i čestiti i mudri kralj Nikola. Možemo mnogo govoriti o njegovim ratnim uspjesima. On je nošen kosovskom idejom, pjevao još kao mlad onamo onamo, za brda ona. Treba mu da pođe oružan sa svojom vojskom da oslobodi Kosovo i Metohiju i Milošev grob i Pećku patrijaršiju Visoke Dečane. I Boga je i toga udostojio, te je oslobodio i sjever Crne Gore i cijelu Metohiju. A uoči balkanskih ratova dogovarali su se on i kralj Petar. Nijesu bili baš u najboljim odnosima nikada, ali su znali da interes svoga naroda stave iznad svojih interesa i svojih sujeta. I oko svega su se bili dogovorili šta će ko da oslobađa. Jedino kralj Nikola je tražio da on oslobodi Prizren, a kralj Petar rekao: ne može, to mora da oslobodi njegova vojska. Eto, samo oko toga su se prepirali, ali su bili spremni kogod prvi uđe da se tome i prizna da je on oslobodio. Bili su to veliki ljudi. Iako su ih stalno zavađali iz Evrope, Austrougarska monarhija imala je plan koji se sastojao u nekoliko tačaka u odnosu na srpski narod. Da se nikada Srbi i srpska država ne pominju preko rijeke Drine. Nikada Beograd i Cetinje zajedno i zavađati što više. To je bio plan. I dan danas čini mi se da se to čini. Međutim, bila je jedna ideja, jedna misao. A u osnovi te ideje i te misli je naša sveta pravoslavna vjera, kojem je duboko bilo prožeto srce velikoga i uzvišenoga gospodara kralja Nikole. Imao je on i svojih mana i vrlina. Dobro je poznavao svoj narod. Znao je da zapođene priču i nadmetanje da bi se što više projavila umna dovitljivost i nije mario ako ga je neko i nadmudrio. Volio je
da sakuplja mudre i kulturne ljude oko sebe, pa je kod njega dugo boravio i Laza Kostić, veliki srpski pjesnik iz Preka, Simo Matavulj, Simo Popović i mnogi drugi. On je mnogo radio i na polju kulture, jer njegovao je veliko nasljeđe Petrovića i sam je bio pjesnik. Veliki ili osrednji pjesnik, to će sad protumačiti ljudi koji su stručniji od nas. Ali njega je poezija nosila u životu sve do njegove starosti. Nažalost, po starosti je doživio teške dane, dijelom i svojom nekom krivicom, već iznemogao starac, kao što pjeva Radovan Bećirović, pa je malo posustao. Međutim, nikad ne treba zaboraviti da je to bio jedan veliki čovjek, veliki junak, veliki vojskovođa, car junaka, sa velikim ratnim uspjesima, ne da osvaja tuđe teritorije, nego da oslobađa svoju djedovinu. I mnogo je na tom planu učinio. Mnogo je učinio na planu kulture. Mnogo je svetinja podigao i ukrasio i vjeru pravoslavnu veličao i njome bio prožet i nasljeđe Nemanjića isticao. Ovdje je napisao onu svoju poemu o Svetom Savi. Naravno, uvijek je naglašavao da su Nemanjići rodom iz Zete. Time se ponosio i svakako da je to malo ugrađivao u svoju ideologiju, koja je podupirala ideologiju Petrovića, ali to rade svi vladari i tu nema šta da se zamjeri. Mi danas ovdje sjećamo se njegove vjere i njegovih zasluga i posebno u ovome svetome hramu sjećamo se kako je poveo svoju malu, ali hrabru junačku vojsku, objedinio Crnogorce i Hercegovce da se oslobađa djedovina Svetoga Save i njegove ljubavi prema svojim junacima koji su izginuli za oslobođenje našega otačanstva, te im je za spokoj njihovih duša podigao ovaj veliki hram. A posebno velika njegova ljubav je bila prema Svetom Vasiliju Ostroškome, kome se uvijek molio i kome je ovaj sveti hram posvetio. Govori se, kad je vidio da će njegova vojska da pobjedi na Vučjem dolu, da je samo blagodario Bogu i Svetome Vasiliju kratkim riječima: slava ti Bože i Sveti Vasilije, jer je vidio da je ta pobjeda jeste rezultat junaštva njegove vojske, ali i dar od Boga. I tu bitku su naši preci doživjeli kao osvetu za Kosovo. Kako god to mi danas tumačili, kao liječenje kosovskih rana i kao početak oslobođenja cijelog našeg otačanstva. Veliko je to vrijeme bilo, velike ličnosti. I vidimo po ovom hramu koji svjedoči o vjeri kralja Nikole i o njegovim zaslugama i o njegovoj misli i o njegovoj ljubavi prema svome rodu.
ostavi nam je ovu svoju veličanstvenu zadužbinu koja sjedinjuje u sebe cijelo pravoslavlje i nas, Srbe, i Ruse i Grke. I zato ovaj hram također nosi veliko predanje i veliko pamćenje. Neka je pokoj duši blaženo počišem veoma zaslužnom, blagovjernome kralju Nikoli. 100 godina od njegovog upokojenja je dan kada treba posebno da se sjetimo, a imamo se koga i sjetiti, kada se imamo zbog čega sjećati onoga koji se upokojio prije 100 godina, onda je to pouzdan znak da je on ušao u istoriju sa svojim velikim zaslugama kao što i jeste. Rekao smo, imao je i svojih mana i vrlina, ali sigurno vrline i dobra djela daleko pretežu i zato ga uvijek sa radošću pominjemo i za pokoj njegove duše se uvijek rado molimo svuda i na svakome mjestu, a naročito u ovome svetome hramu. Drago nam je što je ovdje ministarka prosvjete i kulture Crne Gore i sekretar vlade Crne Gore koji su došli da vide šta da radimo danas poslije 100 godina od upokojenja kralja Nikole, da ovu zadužbinu zaštitimo i da je obnovimo i da je ukrasimo. Nadamo se da će nam Bog dati razuma i blagoslova da to i uskoro i učinimo, da će Bog živjeli na zdravlje i na mnoga ljeta.